Poštovani gledatelji, dobrodošli u novi poslovni kutak. U ovoj emisiji donosimo sljedeću temu. Podsjetili smo tvrtku Pastor koja se bavi proizvodnjom vatrogasnih aparata preko 89 godina. U današnjoj emisiji donosimo intervju s direktorom tvornice vatrogasnih aparata Pastor Mario Martićem. Pastor je hrvatski proizvođač koji svoje proizvode uspješno izvozi na tržište Europske unije, te zauzima vodeće mjesto po pitanju kvalitete vatrogasnih aparata. Njegujući tradiciju od 1930. godine, tvrtka Pastor kontinuirano radi na inovativnosti vlastitih proizvoda, prateći najnovije svjetske trendove. Kao veliki izvoznik, 70% vatrogasnih aparata plasira na tržište Europske unije. Nešto je drugačija situacija kad pričamo o prodaji na tržištima Europske unije u odnosu na tržišta, na domaće tržište i tržište regije. Na domaćem tržištu i regiji su još uvijek prisutni, najprodavaniji su aparati s prahom, dok su na tržištima Europske unije sve više primat preuzimaju aparati sa sredstvom za gašenje na bazi vode, odnosno primarno pjena. Prednosti su u tim proizvodima na bazi vode zato što su ekološki prihvatljivija, lakše je održavanje, jeftinije održavanje tih proizvoda, a evo nekako kod nas još te navike nisu došle na ovo tržište, ali evo mi se svakodnevno trudimo da educiranjem naših klijenata ta praksa postane primjenjiva i kod nas. Primarno se radi o tržištu zemalja Beneluksa, Njemačke, Austrije, Francuske, Engleske i Švicarske, a ujedno je prisutan i u našoj regiji. Pastor jasno ima svoj vlastiti razvoj, prateći trendove u samoj tehnologiji, samih sredstava za gašenje, proizvodnoj tehnologiji i svemu, i naravno zahtjeve kupaca. Ono na što smo posebno ponosni, kad spominjem i kad sam već spomenuo aparat s gašenjem, odnosno aparat sa sredstvom za gašenje na bazi vode, odnosno pjenom, je podatak da smo krajem 2018. godine, odnosno 2017. pa nastavak u 2018. i još u ovoj godini isporučili vatrogasne aparate upravo s pjenom za Europski parlament. To je jedna od referenciji jako, jako važnih za nas. A evo i relativno recentno je također da je Pastor sa svojim proizvodom koji je radio u suradnji sa našom poznatom tvrtkom Rimac bio prisutan i na autošovu u Ženevi kada je predstavljen koncept tu, gdje je zapravo naš vatrogasni aparat kao takav bio sastavni dio tog vozila. Godišnje se proizvede negdje oko 200.000 jedinica raznih vatrogasnih aparata. Poštujući, kao što sam već rekao, i prateći tradicije i tehnologije, značajno se promijenio, mogu reći, u svim aspektima. Jednostavno nemjerljivo je pričati o efikasnosti današnjih vatrogasnih aparata u odnosu na one prije tih 30. godina. I danas su neke druge stvari važnije, i aspekti okoliša, zaštite potrošača i svemu tome se danas značajno više vodi računa i moramo voditi računa nego recimo što je to prije bio slučaj takav, ali najveći iskorak je definitivno u samoj funkcionalnosti, odnosno efikasnosti tih vatrogasnih aparata. Proizvode odlikuje jednostavnost i pouzdanost pri upotrebi, a za posebne potrebe kupaca postoji mogućnost izvršavanja onih nešto specifičnijih narudžbi. Dakle, vatrogasni aparat kao takav je zakonska obaveza svih pravnih osoba i vozila u vlasništvu pravnih osoba, i on kao takav je zakonom prepisan da mora biti crveni. Ta crvena boja nije svima i svakom jednako lijepa i ne uklapa se u svaki prostor, pa smo temeljem takvih zahtjeva mi napravili jednu liniju vatrogasnih aparata koju smo nazvali Pastor 1930, koji su zapravo
funkcionalno u potpunosti vatrogasni aparati sa 100% funkcionalnošću kao crveni, samo smo ih proizvali u raznim bojama i malo ih u nekakvim pakiranjima da budu onako prihvatljivi onom tržištu kojem kupcima koji to zakonski nisu obvezni, a koji bi željeli zapravo zaštititi sebe i svoju imovinu, a da pri tome to izgleda lijepo. Na Rakitju se nalazi glavni proizvodni pogon, te postoje i dvije poslovne jedinice koje djeluju kao prodajno-servisni centri u Rijeci i Osijeku. Pastor je dugogodišnji izvoznik, što možda mnogima nije poznato. I jasno da smo na tom tržištu Europske unije da bi mogli prodavati i biti prisutni tamo morali zadovoljiti kriterije i standarde koji u to vrijeme nisu bili prisutni na našim tržištima. Tek ulaskom u Europsku uniju Hrvatska u Europsku uniju su se ti standardi počeli primjenjivati i kod nas. Ono što je posebno za istaknuti i što želim zapravo naglasiti je da je velika razlika na tržištu Europske unije i hrvatskom tržištu, jer ipak kod nas su cijena je primarna, a na tržištu Europske unije je osim cijene su bitne i druge stvari, primarno kvaliteta, pouzdanost i tradicija, jer ipak se radi o proizvodu koji štiti živote i imovinu ljudi i nije isključivo jedini kriterij cijena. To zapravo govori i u prilog ovom što sam već ranije rekao, da je Pastor pobijedio na međunarodnom tenderu, kad pričamo o međunarodnom, dakle tu su bili i prisutni i proizvođači iz cijelog svijeta, dakle sigurno je naša reputacija kao kvalitetnog i poznatog brenda puno značila, a sigurno nismo bili najjeftiniji. Uz neprestana ulaganja u proizvodnju, kroz mjesec dana očekuje se i postavljanje novog dijela proizvodne linije. Na taj način bit će stvoren dodatan prostor kako bi tvrtka bila još konkurentnija. Još nešto u čemu se zapravo Pastor razlikuje od ostalih proizvođača je važno za istaknuti da smo mi proizvođači u pravom smislu. Dakle, mi proizvodimo te cilindre, odnosno spremnike od ravne ploče lima, to ćete vidjeti kroz sami proizvodni pogon. Ploča lima kao takva se obrađuje, zatim se vari, dodatno se zaštićuje izvana i iznutra od procesom antikorozivne zaštite i na kraju samo punjenje sa raznim sredstvima. Dakle, mi u svom proizvodnom asortimanu, kao što sam rekao negdje na početku, proizvodimo sve vrste vatrogasnih aparata poznatih bilo po sredstvu, znači prah, voda, pjena ili CO2, i jednako tako u svim veličinama od 1, 2, 3, 6, 9 i 12 kila, koji se u žargonu našem kažu prijenosni vatrogasni aparati, i mobilni, odnosno prijevozni vatrogasni aparati u većim veličinama od 50 i 100 kila. Dakle, cijeli asortiman je Pastor proizvodi i u mogućnosti je ponuditi svim kupcima. A za kraj smo gospodina Martića priupitali za kratki komentar o nadolazećim projektima. Mi smo u procesu, ne mogu puno govoriti jer je zapravo proces, zapravo se radi o projektu koji je sada u procesu razvoja i zaštite patenta, ali je on kao takav već prezentiran potencijalnim kupcima i zapravo jako je velik interes, radi se o inovaciji, dakle mogu reći o svjetskoj inovaciji, da takvog proizvoda još nema. I evo, jedva čekamo kad ćemo krenuti s tim, negdje na jesen očekujemo da će krenuti proizvodnja, odnosno prototipna i proizvodnja redovna, gdje zapravo već imamo kupce koji su zaista, neću reći stoje u redu, ali izrazili veliku želju za tim proizvodom. Tako bi se na području protupožarne zaštite uskoro mogli naći novi inovativni proizvodi našeg Pastora.
Došli smo do kraja emisije. Pratite nas i sljedeći tjedan kada donosimo nove zanimljive priče iz gospodarskog i poduzetničkog svijeta. Doviđenja.